Početkom 1995. godine prošlog stoljeća hrvatski predsjednik Franjo Tuđman obavijestio je domaću i svjetsku javnost da Hrvatska neće produljiti mandat UNPROFOR-u. Ne osporavajući zaslugu mirovnih snaga u zaustavljanju agresije na Hrvatsku, neosporiva je činjenica da UNPROFOR nije do kraja proveo svoje zadatke. To se prije svega odnosilo na razoružavanje srpskih paravojnih postrojbi, povratak izbjeglica i uspostavu kontrole na hrvatskim granicama. Pobunjeni Srbi nerazumnim ponašanjem u pregovorima, blokadama autoceste u zapadnoj Slavoniji i posebice odbijanjem mirovnog plana Z4 znatno su utjecali na promjenu stajališta međunarodne zajednice. U takvim okolnostima Vijeće sigurnosti UN-a prihvatilo je 31. ožujka 1995. odluku o rezoluciji 981, kojom se modificira djelovanje i naziv operacije mirovnih snaga. Perje je letjelo na sve strane, opisao je konzultacije u UN-u jedan diplomat. Nova operacija za Hrvatsku nazvana je UNCRO, što u prijevodu znači Operacija UN-a za povratak povjerenja u Hrvatskoj. Iako ni nacrt te operacije nije bio idealan, značio je veliku dobit, te se UN tako ujedno ispričao Hrvatskoj zbog trogodišnjeg neuspjeha. Danas nam je predočen jedan nacrt koji ne govori u prilog našim stremljenjima da mirovne snage ostaju sa nepromijenjenim mandatom. Sam naziv, kako stoji u nacrtu UNCRO, bitno mijenja način rada pa i prejudicira politička rješenja. Predstavnici pobunjenih Srba, predvođeni Milanom Martićem, nastavili su s upornim odbijanjem. U Kninu su organizirali demonstracije protiv UNCRO-a, ne sluteći da se odbrojavaju posljednji dani njihove paradržave. Otvoreno je to Martiću u Kninu najavio i predsjedatelj mirovne konferencije. It is important that you should know that United Nations assist the people in the area, and if or when the people do not want or are not satisfied with United Nations, we leave. Točno mjesec dana poslije pokretanja UNCRO-a, Hrvatska je vojno-redarstvenom operacijom Bljesak napravila prvi veliki korak u oslobađanju zemlje. UNCRO-ov mandat formalno je okončan uspostavom UNTAES-a, prijelazne uprave za istočnu Slavoniju, Baranju i zapadni Srijem u siječnju 1996.